neće šta. Ako slobodno, pardon, prije nego krenem, samo da malo pomaknemo. Drago mi je što je sa današnjim danom započeo postupak prikupljanja zahtjeva u sklopu ovog važnog programa Vlade Republike Hrvatske, programa subvencioniranja stambenih kredita mladim obiteljima. Ovaj program je iznimno važna demografska mjera kako ministarstva, tako i Vlade Republike Hrvatske, ali on je prije svega važan za 22.000 mladih obitelji koje su uz pomoć ovog programa u prethodnom periodu, u prethodnim godinama riješile svoje stambeno pitanje. Posebno veseli i brojka, a vjerujem da najviše ova brojka veseli upravo te mlade obitelji, brojka od 5300, oko 5300 djece koja je rođena ili posvojena u tim istim mladim obiteljima. Već u tijekom današnjeg dana je zaprimljeno oko 600 zahtjeva. U proračunu za ovu godinu predviđeno je 50 milijuna kuna za ovaj program, te na osnovu dosadašnjih iskustava procjenjujemo da će time još novih 4500 obitelji uz pomoć ovog programa riješiti svoje stambeno pitanje. Pa ja razumijem vaš interes i fokus za temu koja je meni fokus u mom radu, a to je obnova. Dopustite da sutra imamo najavljeno događanje Skupštinu Hrvatskog centra za potresno inženjerstvo, prilika za još jedan razgovor sa velikim brojem sudionika iz struke, jedan radni operativni sastanak i nakon toga smo predvidjeli izjave, tako da o temi obnove sutra ćete imati priliku postaviti sva pitanja koja su vas zanimljiva. Možemo to danas. Evo, kao što sam mi rekao, nema nikakvog razloga da sutra na sva pitanja vezano uz obnovu ne odgovorim. Pa još samo, evo, kratko, dakle, ste sutra ponovno novi razgovor, dvije godine su prošle, sad vas pitam kao čovjeka koji nije bio u izvršnoj vlasti protekle dvije godine. Čini li se to vama kao Ivanu Paladinu da je to sve skupa teklo presporo, da je bilo previše razgovora, a malo djelovanja? Sa strane kad još, kažete, nemojte ko odgovoriti kao ministar. Da, još jednom ću, ne mogu vam ne odgovoriti kao dobro, ministar, okay, s obzirom na činjenicu da sam ministar. Još jednom ću ponoviti, sutra će biti prilika odgovoriti na sva ova pitanja, ali mislim da moj stav i moj odgovor na ovo pitanje nije toliko bitan, jer svoje mišljenje o dosadašnjoj dinamici obnove su građani iskazali i brojke koje su realnost su neumoljive.